sečenje gdje ga čistimo. Tu imamo i tračne pile gdje se režu ove cijevi. Nakon pjeskarenja imamo proces sječenja limova. Gdje stabla lima poslažimo na radni stol. I sječemo iz CNC strojka. Ovakvi CNC rezači nam omogućuju da režemo limove od debljine 4 mm pa nadalje. Ovdje je obradni centar GS-a gdje postižemo uske tolerancije naših proizvoda. Ovako ovdje radimo već ima 2,5 mjeseca, obučajemo se, radimo, nije loše, jedva čekamo da dođemo u našu ramu. Ovdje su ljudi dobri, primusnali smo da smo njihovi i to je to. Molimo svi u budućoj koji se volume da se prijave i da radimo. U GS tvornicu mašina Travnik, ja sam Ivana, ja sam dio ovog tima još od 4.1. ove godine. Nas trenutno sad ovdje ima preko 20 zaposlenih, dolazimo svaki dan, putujemo. Htjela bih se zahvaliti direktorici najprije što ulaže svoj trud, rad i energiju i što želi nešto konačno napraviti od naše općine zajedno s našim načelnikom i njegovim suradnicima. Želim ovim putem zahvaliti svom timu koji je od početka ovdje zajedno sa mnom i pozvati sve ostale koji su zainteresirani da se prijave u ovu tvornicu da bi se što prije obučili kako bi mogli nastaviti raditi u prozoranu.